poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli na ostale sutre četvrtog kola BHT Premier Lige Bosne i Hercegovine između Hrvatskog sportskog kluba Zrinjski i Fudbalskog kluba Zvijezda 09. Za goste večeras nastupaju s brojem 1 Strahinja Manojlović, s brojem 3 Vukašin Benović, s brojem 5 Haris Mehmedagić, s brojem 8 Igor Blagojević, s brojem 11 Ognjen Đelmić, s brojem 17 Slaven Stjepanović, s brojem 18 Kristijan Tojičić, s brojem 23 Aleksandar Vojinović, s brojem 24 Fedor Predragović, s brojem 25 Augusto Koreja i s brojem 88 Badara Bađi, trener gospodin Boris Savić. Za Hrvatski sportski klub Zrinjski večeras nastupaju s brojem 1 Ivan Krstić, s brojem 3 Renato Vojković, s brojem 4 Ivan Čorjurić, s brojem 8 Damir Zlomislić, s brojem 10 Damir Šovšić, s brojem 16 Pero Cerkić, s brojem 24 Ivan Vendrić, s brojem 27 Slobodan Jakovljević, s brojem 77 Staniša Mandić, s brojem 97 Arvan Kakošić i s brojem 99 Miljan Govedarica, trener gospodin Ari Lukas. A večerašnji sudački prvac su gospoda Franjo Jelić, Goran Dujak, Emir Zangiragić, kolega gospodin Milan Janković, posmatrač suđenja gospodin Radoslav Kapor i četvrti sudac gospodin Goran Paradić. Samo početka utakmice, predsjednik upravnog odbora Hrvatskog sportskog kluba Zrinjski Mostar, gospodin Denis Lazić, svečano će uručiti dres brojem 100 Slobodanu Jakovljeviću, koji je u Europsku utakmicu pobjedio na utakmici 100-40%, osvojivši ukupno 2 naslova prvaka, 5 trofeja u klubu Zrinjski Mostar. Pobjedu hoćemo, pobjedu hoćemo.
Thank you.
Thank you.
do poluvremena, Zvezda 2-0. Thank you.
Thank you.
Uzmjena Kozačku umjesto Omjena Djelmića. Uvruče junior Luka Silva Kanter.
na Kotrsku, zbrojem 25, izlazi Augusto Correa, ulazi zbrojem 37, Bojan Marković. Posljednja izmjena u ekipu Drinskog. Umjesto Tore Čekića u igru ulazi Gabriel Čoko. Let's go!
Rudi Karton, Damir Šovšić. Thank you.
Đuđi Katalbog gostiju, Bojan Marković. Igraće se 1 minut, sudačke nadoknade.